Kad sam izabran za bana, baš je bila teška hrana. Kad sam izmislio struju, zbog čeg me i danas štuju. Kad smo išli preko grane i do slunja na banane. Kad smo svi koji jedan stali i na svoje nismo dali. Kad smo tukli Nizozemce, Jamajkance pa i Njemce. Kad smo gledali bez daha kako skija sebe štapa. Za najbolje raspoloženje kada treba osvježenje. Od 1828. u svim važnim trenucima. Jamnica.